Dobar dan, drage učenice i učenici. Dobrodošli u nastavu povijesti za 8. razred. Moje ime je Bojana Perko, a ovdje ćete upoznati zemlje parlamentarne demokracije. Nakon ove video lekcije, učenik će moći opisati ulogu Mahatme Gandija u borbi Indije za neovisnost. Obrazložiti tvrdnju da se američki izolacionizam odnosio na politiku, no ne i na gospodarstvo. I usporediti odnos Velike Britanije, Francuske i SAD-a prema Vajmarskoj republici. No prije nego kreneš na obradu novih nastavnih sadržaja, važno je prisjetiti se nekih ključnih informacija iz prethodne video lekcije. Nakon svakog pitanja, zaustavi video lekciju. Odgovori usmeno i nakon toga kreni sljedeće. Koje su bile posljedice Prvog svjetskog rata? Čiji su predstavnici činili veliku četvoricu? Izdvoji barem 4 važne odluke Versajske mirovne konferencije. Koja je bila uloga Lige naroda? Između dva svjetska rata, države možemo podijeliti na parlamentarne demokracije i na totalitarne sustave. Ovdje ćeš upoznati zemlje parlamentarne demokracije i njihova obilježja. Kao primjere takvih zemalja možemo izdvojiti sljedeće. Veliku Britaniju, Francusku, Čehoslovačku, Vajmarsku republiku i SAD. Ono što je zajedničko tim zemljama je sljedeće. U njima je provedena trodioba vlasti. Sve te zemlje imaju vrhovni zakon, a to je Ustav. U njima se poštuju građanske slobode, a također postoji pravo glasa, doduše još uvijek ograničeno. Postoji više stranaka, a država osigurava privatno vlasništvo. Što se tiče trodiobe vlasti, radi se o podjeli na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Kao prvi primjer upoznat ćeš Veliku Britaniju. Ona je tradicionalno parlamentarna monarhija. U toj zemlji djeluje više stranaka koje zajedno donose odluke u vrhovnom zakonodavnom tijelu u parlamentu. Zgrada britanskog parlamenta prikazana je u podlozi ove video lekcije. Zahvaljujući borbi sufražetkinja, 1918. godine ženama je omogućeno pravo glasa uz uvjet da imaju navršenih 30 godina. Zahvaljujući razvoju industrije i vrlo razvijenoj trgovini, Velika Britanija se vrlo brzo i uspješno oporavila od posljedica Prvog svjetskog rata. U europskoj politici zagovarala je politiku popuštanja prema Njemačkoj da bi na taj način zadržala ravnotežu snaga. Jedan od glavnih ciljeva Velike Britanije nakon Prvog svjetskog rata bio je sačuvati svoje kolonijalno carstvo. No Britanski imperij doživio je promjene i preobrazio se u takozvanu Britansku zajednicu naroda, odnosno British Commonwealth. U takvoj zajednici dominioni su stekli ravnopravnost sa matičnom zemljom, odnosno sa Velikom Britanijom. Ovdje smo stigli i do tvojeg prvog zadatka. Uz pomoć ove povijesne karte, u svoju bilježnicu zapiši važne članice Commonwealtha koje su na karti označene crvenim brojevima od 1 do 5. Ovdje zaustavi video lekciju, izvrši zadatak i nakon toga kreni dalje. Uz pomoć sljedeće poveznice ili pomoću QR koda, pogledaj video isječak i odgovori na ova sljedeća pitanja. Nakon svakog pitanja zaustavi video lekciju i zabilježi odgovor u svoju bilježnicu. Zatim kreni na sljedeće pitanje sve dok ne odgovoriš na sva postavljena pitanja. Pitanja su sljedeća. Što znači nadimak Mahatma? Koje probleme u Indiji uočio Gandhi? Opiši Gandijev način borbe. Koje godine Indija stekla neovisnost? Kakva je bila Gandijeva sudbina? Nadam se da si uspješno izvršio zadatak i da možeš krenuti na sljedeći primjer parlamentarnih demokracija. Radi se o Sjedinjenim Američkim Državama. SAD je parlamentarna federacija slobodnih republika. U toj zemlji također je provedena trodioba vlasti, a zakonodavnu vlast obnaša kongres. Zgrada kongresa stavljena je u podlogu ove video lekcije.
Pravo glasa žene su u toj zemlji ostvarile 1920. godine uz uvjet da prije glasanja plate određenu novčanu pristojbu. No još uvijek je postojala izuzetno velika rasna nejednakost, jer je afroameričko stanovništvo još uvijek bilo obespravljeno. Njihova borba nastavila se i nakon Drugog svjetskog rata. Zahvaljujući naglom razvoju industrije, naglom razvoju znanosti i tehnologije, SAD je nakon Prvog svjetskog rata prerastao industrijsku velesilu i vodeću silu suvremenog svijeta. Zahvaljujući znanosti i tehnologiji, Amerikanci su mogli ugodno uživati u svakodnevnom životu. Kupovali su automobile, odlazili na plesove, u kina i zapravo uživali u svakodnevnom životu, a to razdoblje dobilo je naziv Lude 20. ili Sretne 20. U politici SAD je vodio izolacionizam. Ovdje je tvoj sljedeći zadatak. Uz pomoć sljedeće poveznice ili QR koda, pročitaj tekst vezan uz izolacionizam i odgovori na pitanja. Nakon svakog pitanja, zaustavi video lekciju, zabilježi svoj odgovor u bilježnicu i nakon toga kreni dalje. Pitanja su sljedeća. Što je izolacionizam? Pod kojim se geslom provodio? Je li SAD u potpunosti provodio politiku izolacionizma? Svoj odgovor također pisano obrazloži. Ovdje upoznaješ treći primjer zemlje parlamentarne demokracije. Radi se o Vajmarskoj republici. To je zapravo naziv za Njemačku između dva svjetska rata. Njemačka je pri kraju Prvog svjetskog rata postala republikom. 1919. u gradu Vajmaru donesen je Ustav. Vrhovnu vlast, zakonodavnu vlast, preuzeo je Bundestag, čija je zgrada prikazana u podlozi ove video lekcije. Ovaj naziv, Vajmarska republika, Njemačka je zadržala sve do dolaska nacista na vlast 1933. godine. Kao i ostalim zemljama, i njoj je djelovalo više stranaka. Poštivalo se pravo glasa, a pravo glasa za žene uvedeno je 1918. Njemačka je nakon Prvog svjetskog rata zapala u tešku gospodarsku krizu. Nju je izuzetno otežavalo i plaćanje reparacije koja je nametnuta na Versajskoj mirovnoj konferenciji. Sve je to dovelo do velike inflacije 1923. godine. Inflacija je pojam koji označava poremećaj u odnosu novca i robe, odnosno brzi pad vrijednosti novca. Nešto više o toj inflaciji u Vajmarskoj republici saznaćeš u ovom sljedećem zadatku. Uz pomoć poveznice ili QR koda pogledaj video isječak i odgovori na sljedeća pitanja. Nakon svakog pitanja ponovno zaustavi video lekciju, pisano zabilježi svoj odgovor u bilježnicu i nakon toga kreni na sljedeće. Pitanja su sljedeća. Kako se inflacija odrazila na svakodnevicu, na primjer na cijenu kave u kavani? Zašto se plaća isplaćivala dva puta tjedno? Kakve su se novčanice tiskale na vrhuncu krize? Na koji su način ljudi plaćali osnovne potrepštine? Ovdje je i posljednji primjer parlamentarne demokracije, a radi se o Francuskoj. Francuska je bila republika u kojoj je također provedena trodioba vlasti. Vrhovno zakonodavno tijelo bio je francuski parlament. Sastojao se od dva doma, a jedan od njih, Narodna skupština, prikazan je u podlozi ove video lekcije. U toj zemlji djelovalo je više stranaka, no žene su svoje pravo glasa, izborile tek u Drugom svjetskom ratu, točnije 1944. godine. Kako je Francuska osjetila izuzetno velike posljedice Prvog svjetskog rata i doživjela ogromnu ratnu štetu, gospodarstvo se vrlo sporo oporavljalo. Bila je opterećena i velikim zajmovima koji su još više usporavali oporavak. Stoga je zagovarala nepopustljivu politiku prema Njemačkoj i tražila da Njemačka isplati svu reparaciju koja je određena u Versaju. Zbog toga su je nazvali čuvar versajskog poretka. Ako si uspješno riješio zadatke u prethodnom dijelu ove video lekcije,
Ovdje možeš usmeno odgovoriti na sljedeća dva pitanja. Kakav je poremećaj u gospodarstvu doživjela Vajmarska republika 1923. Kako se to odrazilo na plaćanje reparacije? Vjerujem da je ovdje odgovor bio da se radi o gospodarskoj krizi koja je uzrokovala inflacija. Zbog toga je Njemačka, odnosno Vajmarska republika, prestala plaćati reparaciju 1923. Kao reakciju na to neplaćanje, Francuzi su zauzeli područje koje je bilo bogato ugljenom i željezom, odnosno sa svojom vojskom ušli su na teritoriji Rura i okupirali ga. Njemci su na to odgovorili pasivnim otporom, odnosno odbijali su izvršavati naredbe o tvornicama koje su davali Francuzi. Ovo je potrajalo sve do 1925. kada je ova okupacija završena pregovorima, a francuska vojska povukla se iz Rura. Pred ovom se nalazi izlazna kartica. Ovdje su tri zadatka. Odgovore, odnosno rješenja na ove zadatke, pisano zabilježi u svoju bilježnicu. Prvi od njih je sljedeći. Opiši ulogu Mahatme Gandija u borbi Indije za neovisnost. Zatim, obrazloži tvrdnju: američki izolacionizam odnosi se na politiku, no ne i na gospodarstvo. I treće, usporedi odnos Velike Britanije, Francuske i SAD-a prema Vajmarskoj republici. Nadam se da si uspješno riješio sve zadatke iz ove video lekcije, kao i zadatke na izlaznoj kartici. Želim ti puno uspjeha u daljem radu.